U ovom videu ćemo vidjeti kako ćemo izbrisati neželjene ritmove ili neželjene zvukove sa klavijature. Pa krenut ćemo. Prvo ćemo sa neželjenim zvukovima. Možemo ih izbrisati ako želimo jedan po jedan brisati, onda trebamo, evo prvo, naprimjer oni su sad odabrani svi, ja ću otići da bi ih deselect, da ne bili odabran, kliknut ću na user 2 i vratit se na user 1. Evo, ove sve ovdje zvukove ja želim da obrišem zato što oni ne rade kako treba. Ako želim samo jedan obrisat, onda ću kliknuti ovdje i reći delete. I onda ću reći ok, yes, osloboću taj prostor. Ako želim da obrišem sve ove ostale, onda ću kliknuti ovdje, shift, držati dugme shift i kliknuti sve što želim obrisati. I onda ću obrisati sve ove ovdje neželjene zvukove. To je bio taj način. Ako želimo obrisati cijeli bank, na primjer sve zvukove koji se nalaze na banku, onda ćemo to uraditi na taj način što ćemo kliknuti tu, rećemo select all i obrisat ćemo i sve na banku. Ovo sam sad radio momentalno na zvukovima koji se nalaze, znači, na klavijaturi. Ako želim ritmove, na isti način ću brisati ritmove.